Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku našeg Sportikosa. Za nama je jedan vrlo bogat i uspješan osječki sportski vikend. Nogometaši Osijeka zabilježili su novu prvenstvenu pobjedu u prvoj HNL. Košarkaši Vrijednosnica Osijek vratili su se s bodovima sa vrućeg gostovanja kod Alkara u Sinju. Odbojkaši Murse Osijek pobjedili su u slavonskom derbiju Marsoniju i Slavonskog Broda, a i odbojkašice Osijeka slavile su kod kuće Porti Poreča. Ali mi krenimo redom, bit će tu i gimnastike i priča o prehrani sportaša. Krenimo sa prvom Hrvatskom nogometnom ligom, jer u 16. kolu na domaćem terenu u Osječkom gradskom vrtu osječki bijelo-plavi su u dramatičnoj završnici uspjeli pobijediti pulsku Istru rezultatom 1:0. Osječani su dugo lomili otpor žilavih neugodnih Puljana, koji su znatan dio drugog poluvremena igrali i s igračem manje zbog opravdanog isključenja jednog svog igrača, i tek u sudačkoj nadoknadi nakon 11 terca nad Špoljarićem najbolji strelac NK Osijeka i prve HNL Mirko Marić zbjera točke udarcem iz 11 terca, donio je taj očekivani i dugo očekivani pogodak za Osijek i pobjedu Osječana od 1:0. Osječani su se tako i vratili na treće mjesto prvoligaške ljestvice i vratili su se na pobjednički kolosijek. Nakon ovog uvoda pogledajte reakcije iz trenerskih uglova trenera pulske Istre i osječkog nogometnog prvoligaša. Pogotkom vodećeg prvoligaškog strelca Mirka Marića iz 11 terca u sudačkoj nadoknadi susreta, nogometaši Osijeka pobijedili su pulsku Istru minimalnim rezultatom 1:0 u 16. kolu prve HNL. Osječani su imali izrazitu terensku inicijativu, stvorili brojne 100%-ne prigode te imali brojčanu premoć nakon što je u 52. minuti drugi žuti, odnosno isključujući crveni karton, dobio Puljanin Pavić. Ništa nije pomoglo sve do sudačke nadoknade, kada je na Špoljariću skrivljen 11 terac koji je Marić pretočio u zasluženu pobjedu bijelo-plavih. Čestitam Osijeku na pobjedi. Moram reći da smo malo impresionirano ušli u utakmicu. Nismo prvo poluvrijeme, imali smo po meni puno prostora da Osijek ugrozimo i da kroz neke stvari kojima mi težimo napravimo puno problema Osijeku. Radili smo mi sami greške iz te neke, ja bih rekao, doze impresioniranosti, i samim tim se nekako dojam stvorio da smo u Osijeku davali lopte iz kojih su oni onda ulazili u opasne situacije. Na poluvremenu smo se dogovorili kako će to drugo poluvrijeme izgledati. Naravno da nas je onda taj crveni karton presjekao i doveo u situaciju da se moramo boriti do kraja utakmice, što smo i radili. I ovom prilikom želim pohvaliti sve svoje dečke, jer mislim da su zaista ostavili, kako se to kaže, srce na terenu, i na kraju, treća utakmica za redom, ne za redom, ali treća utakmica koju u zadnjim sekundama gubimo tri boda, odnosno osvajamo bod, ili u ovom slučaju gubimo i taj jedan bod, i nešto se po tom pitanju kod nas dešava što je teško shvatiti i razmišljati o tome sada. Sigurno nije dobar put. Na nama je da to prihvatimo i nastavimo raditi dalje, jer je to jedno što možemo, i vjerovati da se to sve negdje može okrenuti. Možemo na pitanje. Vedran Drabek, Hrvatski radio. I u prošloj utakmici, nakon prošloj utakmici ste rekli kako ste ostavili srce na terenu, što je neobjetno, ali što zapravo presuđuje, li to manja koncentracija, nedostatak sreće ili nešto treće? Možemo reći da je sve to skupa zajedno. Naravno da u 94. minuti nemaš koncentraciju kao što imaš u početku utakmice, da je umor prisutan i da to utječe na reakcije igrača. Međutim, ja stvarno ne mogu svojim igračima po tom pitanju ništa pregovoriti, jer oni žele najbolje. Ne ispadne da to završi najbolje za nas, i sigurno postoje, u životu sam siguran da slučajnosti nema. S nekim razlogom se sve ovo dešava. Je li to stvar našeg manjka koncentracije završnici susreta ili nedostatka sreće, ne znam, rekao bih da je kombinacija svega, ali je činjenica da nam se to događa, ponavlja, i da nam dodatno otežava naše funkcioniranje, sve ono što radimo.
Imamo li još pitanja? Dalibor Kasač, Osječka TV. Ste igrač koji vas je nosio na početku ove jeseni čuže i golovima i bodovima, ovo sad je završio u priču i sve skupa, ali s klupe on donese neku kvalitetu, ali čini se pretjerano nervozno. Onako ste bili malo napeti sa igračem manje, ali još dodatni dozav, on umjesto da nekako smirujuće djeluje, on još više razvoj sa sucima i sve skupa. Ba dobro, što se tiče sudačkih odluka, apsolutno ništa ne bih htio komentirati, jer nije sad stvar ove utakmice, nego i prijašnjih utakmica, definitivno su neke čudne okolnosti, volio bih prespavati, pogledati u miru snimku ove utakmice, pa onda mogu suditi kako odluke sudaca utiču na igrače. Sigurno je da igrači na terenu su nošeni emocijama i da unutar toga tako reagiraju. Nije da ih na ovaj način opravdavam, ali svako ko je igrao nogomet zna da kad si na trenu i kad se trudiš da u nekom trenutku odluke sudaca, bile one ispravne ili ne, utiču na tebe i na tvoje nošenje sa tim odlukama. Tako da on je mladi igrač, ako konkretno pričamo o Čuževu ili možemo i generalno čitavoj momčadi, on je mladi igrač koji je zapravo smo ove prve senjorske minute u ovoj sezoni i naravno da kod njega se, ovo je sve dio sazrijevanja, kako njega, tako i svih nas. Težak raspored vam slijedi sljedećim utakmicama? Ma da, pa bio je težak raspored i u prvom krugu imali smo 4 teške utakmice, nama je svaka utakmica teška, tako da možemo sad definitivno konstatirati da sa ovom današnjim utakmicom i sljedeće 3 su to najkvalitetni protivnici u ligi i da naš ono maksimum, iznad maksimuma plus doza sreće nam može pomoći da u tim utakmicama ostvarimo neki pozitivan rezultat. I to je jedno s čime se mi trebamo baviti i na koji način trebamo gledati je da nastavimo dalje, vjerujem da će se to negdje okrenuti. Nažalost, na današnjoj utakmici nismo pokazali naše ove golgeterske sposobnosti koje su nas krasile do sada. Puno prilika smo promašili. Na kraju ipak sretno i spretno pobjedili. Sa igračem više drugog poluvremena smo još više dominirali. Međutim, evo kažem, pribojavao sam se Istre. Do sada tokom ovog prvenstva stvarno imaju jednu sportsku nesreću da primaju golove u zadnjim sekundama. Osijek se ovom pobjedom vratio na 3. mjesto na tablici s 26 bodova, dok su od 4. do 6. mjesta Rijeka, Lokomotiva i Gorica sa po 25 bodova. Prezadovoljan sam pobjedom, presretan sam zbog činjenice da konačno nismo primili zgoditak. Imamo dobar raspored do kraja prvenstva, nadam se da možemo na kraju ipak uspješno završiti ovu polusezonu. Toliko u uvodu, idemo na pitanje. Može Dario Andraković, STV. I sa čime danas nisi zadovoljan, čime jesi? Pa nekoliko igrača danas, prije svega Pero Bočka i Jerry su, i Jugović kasnije kad je ušao, vidi se njihov izostanak duže vrijeme sa terena. Nismo od njih dobili ono što smo očekivali. Pilj je očigledno isto dosta već potrošen i umoran, on isto imao jednu veliku stanku, poslije toga se uspješno vratio. Danas je ipak nije bio na nivou, nezadovoljan sam promašenim prigodama. Silva se isto dosta potrošio tamo na desnoj strani, tako malo nam je nedostalo, od svega pomalo danas. Dalibor Kasač, Osječka TV. Ja sam htio pitati kako ste zadovoljni s Bočkom, a drugo, da ste zadovoljni svojim impulsima s klupe, izvukli ste sve napadačke kapacitete, tada da kažemo, da su donijeli taj vaš impuls u završnici, bio je penal na Špoljariću. Da, bila je dvojba da li početi utakmicu sa Špoljarićem ili Jerryjem. Jerry jako dobro radi, to je jedan dobar igrač, odličan napadač, vidio, on je pauzirao skoro godinu dana sve ukupno, nema neku ozbiljniju minutažu, pokušavamo ga vratiti u formu. Špoljarić je donio ono za što smo ga uveli.
sa Perom Bočkom, pa najsretniji sam da je Pero zdrav. I Pero dobro radi, dobro trenira i vrlo brzo će se on vratiti u onakvu formu u kakvoj ga očekujemo. On je igrač koji radi razliku, danas to nije radio, ali vjerujem već možda na sljedećoj utakmici da će Pero biti bolji nego što je bio danas. Pokušali smo s klupe, još sam se doumio možda Kamena ranije uvest, dobro radi, dobro trenira, razmišljao sam o Duganđiću, međutim imamo samo tri izmjene i eto na kraju sretno i spretno. Imamo li još pitanja, Darijan Draković? Danas niste primili gol, ali se stalno ponavlja da vidjeti taj rezultat do kraja utakmice. Hoće li ova pobjeda u zadnjim minutama sa podići tipu i samopouzdanje da sad ove preostale tri utakmice možda to riješi ranije da krenu ovako još bolje? Pa vrlo bitno je da mi ne gubimo tu nadu i da ne gubimo taj entuzijazam do kraja. Još više bih volio, čak 10-15 minuta prije kraja sam nekako osjetio da smo već pomalo pali i očekivao sam taj još jedan talas gdje ćemo ih držati u njihovom 16-tercu i možda imati još neku ozbiljniju prigodu. To nismo uspjeli napraviti. Da, imamo problem definitivno sa ulaskom u utakmicu, mada na poljudu nismo loše ušli, pa i danas u početku utakmice, ali vrlo brzo se to onako razvodnilo i nismo bili dominantni koliko sam ja želio. Vedran Drabe, Hrvatski radio. Što ste tražili, što ste poručili nakon prvih 45 minuta? Tražio sam strpljenje, tražio sam da ubrzamo igru, da još više napadamo prostore, dosta smo statični, dignemo se gore sa puno igrača i oni se brane sa puno igrača i onda je sve zgusnuto, mi ne napadamo prostor iza njihovih leđa dovoljno. Tražio sam još više centaršuta, još više šuteva po golu i stvarno prvo polovreme smo imali 3-4 situacije gdje smo trebali završiti šutom. Ekipa koja se brani to ili propucaš ili uneseš u gol kroz centaršute, a mi tu nismo bili dovoljno odlučni. Dalibor Kasač. Mirko Marić. Vaš komentar cjelovitog današnjeg učinka ili? Pa dogod Mirko zabija, on je jako, jako dobar za ono što je plaćen, on to i radi. Naravno i on to zna i razgovarao sam i sa njim, i sa Mancevom, i sa Đerijem, da mi još nismo momčad koja možemo trpiti dva napadača statična gore. Nama trebaju igrači koji mogu vijati i protivničku obranu i davati entuzijazam i povući čitavu ekipu za sobom. Možda je to izostalo danas od Mirka, međutim kad se vrati u srednju zonu, ne gubi lopte, ima sposobnost razigravanja i to je danas dobro radio. Možda je malo falilo ovaj dio o kojem sam sad pričao. Do kraja prvog dijela prvenstva Osječanima predstoje tri susreta. Prvo gostovanje kod posljednje plasiranog Varaždina te dva domaćinstva Zagrebačkoj Lokomotivi i Koprivničkom Slaven Belupu u Gradskom vrtu. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Evo, nakon što ste čuli i osječkog trenera Ivicu Kuleševića i trenera Pulske Istre, ja bih samo zamolio kolege iz režije da pogledamo trenutno stanje na prvoligaškoj ljestvici nakon 16. prvenstvenog kola. U ovom posljednjem kolu odigran je i najveći derbi hrvatskog nogometa u Zagrebačkom Maksimiru. Dinamo i Hajduk su još u petak odigrali neodlučeno 1:1 i u vodstvu je ostao Dinamo sa 35 bodova. Hajduk je ostao drugi sa 31 bodom. 4 boda razlike između dvije prvoplasirane momčadi. Osijek se vratio na treću poziciju sa 26 bodova, a zatim slijedi čak tri kluba, znači četvrta Rijeka,
peta Zagrebačka Lokomotiva i šesta Gorica sa po 25 bodova. Moramo spomenuti da Dinamo i Rijeka još uvijek imaju po susjet manje i to je onaj neodigrani, odnosno odgođeni njihov međusobni susjet iz perioda kada su još obje momčadi igrale u Europi. Na sedmom mjestu na ljestvici prve HNL je Slaven Belupo iz Koprivnice sa 15 bodova, osma je Istra sa 12 bodova i na začelju su Zaprešički Inter sa 11 bodova i 10. je Varaždin povratnik u prvoligaško društvo također sa 11 bodova. I samo da spomenem da u nastavku prvenstva ove jeseni i ove 2019. godine prestoje još tri kola. Osjećanima slijedi prvo 30. studenog 17. kolo i gostovanje u Varaždinu i za sam kraj dva uzastopna domaćinstva u Osječkom gradskom vrtu. Prvo će 8. prosinca gostovati Zagrebačka Lokomotiva, izravni suparnik Osječana za pozicije koje vode na službenu europsku scenu, te 15. prosinca ponovo u Osječkom gradskom vrtu. Osijek će biti domaćin ovog puta Slaven Belupu iz Koprivnice. Evo, nakon ovih nogometnih tema mi prelazimo na gimnastiku, jer najbolji i najiskusniji hrvatski gimnastički reprezentativac, Osječanin Robert Seligman, proteklog vikenda sudjelovao je na turniru svjetskog kupa u njemačkom Cottbusu, osvojio je 6. mjesto i ostao još je tračak nade za Seligmana da će uhvatiti zadnju poziciju koja vodi na olimpijske igre u Tokio 2020. godine. Mi smo se čuli sa Robertom Seligmanom neposredno po njegovom povratku u Hrvatsku, pa poslušajte i pogledajte ovaj razgovor sa Robertom Seligmanom. Roberte, lijep pozdrav, evo neposredno po povratku iz njemačkog Cottbusa, zauzeo si 6. mjesto, nakon 6. mjesta u kvalifikacijama, evo pojasni malo koja je bila težina vježbi i kako si zadovoljan svojim izvedbama. Pa evo moram reći odmah na početku da sam stvarno zadovoljan što sam na najmoguće bolji način završio ovaj dio natjecateljske sezone. Poslije razočaranja na svjetskom prvenstvu gdje sam stvarno dao sve od sebe i svoj maksimum, bio u top formi i nisam, nažalost, uspio se klasirati u finale. Sada sam stvarno uspio se mjesec dana kasnije vratiti ponovno na, ajmo reći, na stare puteve, na staru stazu i ponovno sam bio među najboljima. Svjetski kup u Cottbusu okupio 60 zemalja, bilo je 45 najboljih specijalista iz cijelog svijeta na svim disciplinama, tako da već sam ulazak u finale prvoga dana je bio velik rezultat. Ocjene su bile nešto niže, ali za sve su bile nešto niže. Svjetski kriterij je bio stvarno jak, bila je komisija kao i na svjetskom prvenstvu i moram reći da sa 6. mjestom i u konačnici i u kvalifikacijama sam stvarno zadovoljan. Da sam u top formi kao na svjetskom prvenstvu što sam bio prije mjesec dana, mogao sam biti primjerice ovdje 4. ili 3., ali ne mogu si ništa zamjeriti, dao sam sve od sebe, samo na samom kraju vježbe sam malo zapeo uhvatat, izgubio te 30 tinke za 4. mjesto, ali opet sam skupio dovoljno bodova i ostao još uvijek u igri za plasman na olimpijske igre. Robert, nastup ovaj u Cottbusu ti je donio novih 14 bodova u nastojanju da se domogneš olimpijskih igara u Tokiju. Kako stojiš sa bodovnim saldom do sada na ovih dosadašnjih seriji svjetskih kupova? Moram reći da sada imam nekakvih 40 bodova, čini mi se važno je da se u biti vrtim oko tu 5. i 6. mjesta. Vjerujem da iduće godine u već u drugom mjesecu, krajem drugog mjeseca je svjetski kup u Melbourneu u Australiji, potom idu u 3. mjesecu Baku i Doha, da kroz ta tri turnira mogu skupiti još poprilično bodova, to je da sam konstantno u finalima, što bliže da osvojim jednu, možda dvije medalje, to mi je cilj i da budem negdje oko 4. mjesta, vjerujem da bi to moglo biti dovoljno za odlazak na olimpijske igre. U biti sve je otvoreno, Kinezi imaju svoje jake adute na karikama i na ručama, isto tako i na preći, tako da vjerojatno kineski konjaš neće ići. Uglavnom, postoji neka matematika, dosta mjesta se otvara, ja ću dati sve od sebe, neću se predati do zadnjeg stvarno natjecanja i tko zna gdje će me to odvesti. Da se vratimo malo sam na Cottbus, prvo mjesto je osvojio Kinez, na postolju još bio Ukrajinac, kakva je bila konkurencija, ti si u kvalifikacijama išao sa vježbom nešto nižom
5,9, u finalu je digao na 6-1. Što planiraš eto nadograditi eventualno u nastavku, odnosno u sljedećoj godini? Pa što se tiče plasmana, znači Kinez je zasluženo pobjedio, dok je Ukrajinac, to je jedini od 8, pa i cijeli kvalifikacija koji, ajmo reći, dobio je pretjerano velike ocjene, vjerojatno za svjetsko prvenstvo gdje je bio na ručama svjetski prvak, popet mu se digao, ajmo reći, taj kriterij i nekakav rating kod sudaca. Stvarno nevjerojatno da je jedan Kinez koji je čudo na konju s vataljkama, da je bez pogreške dobio samo 0,2 više od Ukrajinca koji se izgriješi u vježbi. Tako da to je jedina, ajmo reći, nepravda, ali svi ostali, od Japanca koji je bio treće plasirani, od mogu dobro poznatog Armenca, Meridinjana koji je bio četvrto plasirani, svi su stvarno dobivali zasluženo svoje ocjene i ranking je bio zaslužen. Što se tiče moje vježbe, 6-1 taj start koji sam išao, teško mi je bilo to pripremiti, to je moja najjača vježba. Nisam to niti radio u zadnjih mjesec dana baš jako puno, odvježbavao par puta svega na treninzima, ali evo, uspio sam iz sebe izvući najbolje, vratiti onu neku automatiku gdje sam to već stotinu puta odradio, bio spreman prije mjesec dana svjetskom prvenstvu i odradio, i zato sam jako zadovoljan. Iduće godine krenut ću sa tom najjačom vježbom već u kvalifikacijama na sve turnira, u finalu planiram još pojačati vježbu barem za 0,1 sa jednim elementom koji se izvodio prije 7-8 godina, ali nikako se nije uklapao u koncepciju ove vježbe, što ćemo u ovom zimskom periodu pripremnom pokušati pripremiti, ja vjerujem, uspjeti staviti u moju vježbu. Roberte, bila je ovo zahtjevna natjecateljska 2019. godina, bilo je teško, gotovo nemoguće držati formu stalno na visokoj međunarodnoj razini, najvišoj mogućoj, odnosno tepirati previše tih kulminacija, svjetskih kupova, svjetsko prvenstvo i druga natjecanja. Sad si fokusiran zapravo na taj sljedeću godinu, drugi dio ove natjecateljske, odnosno sljedeću kalendarsku godinu. Znači, veljača je Melbourne, svjetski kup, zatim u ožujku Baku i Doha. Vjerojatno bacaš sve karte na taj kraj veljače i tih mjesec dana do Dohe. Pa sve ste odlično rekli, znači upravo na ta tri natjecanja ću baciti sve karte i jednostavno daću sve od sebe i vjerujem da ću biti tu u top formi, jer uvijek sam znao dobro tempirati formu. Imam onda poslije toga sasvim dovoljno vremena, cijeli četvrti i peti mjesec da ta, to je četvrti cijeli mjesec da ta fora malo onda splasne, da se desi onaj dio kada mora biti pad i ponovno početkom petog mjeseca vraćati u top formu, jer krajem petog mjeseca je Europsko prvenstvo isto tako u Baku gdje je dobro poznati teren i idealni uvjeti i ja se nadam ponovno ulasku u finale i borbi za medalje. Ova 2019. je stvarno jedna godina koja mi je, će mi ostati u lošem sjećanju, u pamćenju. Bila je jako teška, jako naporna, puno stresa, puno očekivanja. Jedan rezultat koji mene iznimno obradovao, pobjeda na svjetskom kupu u Osijeku pred svojom domaćom publikom nakon 11 godina, gdje sam stvarno dao sve od sebe i sve mi se vratilo i to je nešto posebno, što uvijek se naježim kad se toga sjetim, bilo je posebno emotivno i meni iznimno drago. A ostalo, imao sam manjih pehova, nesreće, krajem 2018. otvorili smo centar Sokol, imamo tu jako puno posla, zašto nešto nas je okupiralo, tako da jedna godina prilagodbe, ajmo reći, u tom našem sportskom novom životu, u jednom predivnom novom objektu. Evo, u Kotgusu je nastupio još jedan Osječanin iz Inove Gim, mladi vježbač koji se tek, eto, da kažemo, probija na međunarodnoj sceni. Završio pa Renato Prpić je, da, nastupio 44. u Kotgusu u kvalifikacijama konja s vataljkama. On ima 23 godine, ima je već dosta natjecanja svjetskog kupa i nastupa, nažalost, evo, na treninzima stvarno bude sjajan, ali kada treba nastupiti još nije prešao tu jednu, ajmo reći, taj nivo da može barem približno kao na treningu pokazati na natjecanju, pao je na samom početku vježbe i naravno izgubio svaku šansu za bolji plasman. Robert, evo da zaključimo, da li si se stigao odmoriti ili ćeš ponovo preseliti, tako da kažemo, u Sokolski dom, možda malo odmora, pa onda krenuti u žestoki rad i pripreme za završetak svjetskih kupova? Pa neće biti klasičnog sad odmora, da neću uopće trenirati, ali sa jednim laganim tempom, jednom dnevno ću sada idućih tjedan, dva, malo stvarno, ajmo reći, osježit se, jer popriličan je bio i stres i napor do sada, ali evo, okrećem se već novoj sezoni, tako da misli su u toj novoj vježbi i to me nekako motivira i daje mi jedan poseban još elan i motiv da idem prema naprijed i dalje, pogotovo sada sa ovim svjetskim kupom, vidio sam ponovno
među najboljima na svijetu i da to konstantno mogu opravdati. Želim napraviti još jedan iskorak više iduće godine. Kažem, sve ću dati u te početkom svjetske kupove, pokušao bi što više na toj ljestvici za olimpijske igre i vidjeti gdje će me to odnijeti i dati sve od sebe, naravno, ponovno na europskom prvenstvu i na svjetskom kupu u našem tradicionalnom Osijeku. Evo, podsjeti samo za kraj naše gledatelje sustav mogućeg odlaska na olimpijske igre, a to su tri najbolja nastupa na svjetskim kupovima. Zbir bodova te može lansirati u Tokiju. Tako je, znači od ova sad iduća sljedeća naredna tri svjetska kupa i od ovoga iz Kolbusa koji je četvrti, uzet će se samo tri najbolja rezultata i tad to će stvoriti na kraju rang ljestvicu. Treba biti što bliže, što više pri vrhu, jer moguće je da prvoplasirani, drugoplasirani, trećeplasirani ne idu, jer su već plasirani kroz nekakve ekipe na svjetskom prvenstvu. Moguće je da će povesti nekog drugog s određene druge sprave, neke druge sprave gdje on ima više šanse za osvajanje medalje na olimpijskim igrama, tako da sve je otvoreno. Treba skupiti što više bodova, biti pri vrhu i samo jedan iz svake discipline će otići na olimpijske igre. Roberte, hvala puno i sretno da baš budeš ti taj s konja s hvataljkama u Tokiju. Hvala vama na podršci i potpori uvijek i ja uvijek dajem sve od sebe i pokušat ću se dalje veseliti svojim rezultatima. Robi, hvala puno, Bog, drži se, Bog. Hvala, Bog, hvala, Bog, Bog. Bog. Janica Kosović, ili dobro večer, dobro jutro, pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Ja sam Tim Srbić, aktualni svjetski prvak na preći i pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije i budite vjerni pratitelj emisije Sportikos. Cijenjeni gledatelji, evo nakon gimnastike nastavljamo dalje sa večerašnjim Sportikosom. Športska zajednica Osječko-baranjske županije u suradnji sa Hrvatskim olimpijskim odborom organizirao jedno vrlo zanimljivo stručno predavanje, svojevrsni okrugli stol ili skup o zdravoj prehrani sportaša. Ovo predavanje održana je najveća, možemo reći, stručnjakinja iz područja sportskog nutricionizma, to je gospođa Mimi Vurdelja, koja je već nekoliko desetljeća zaposlena kao stručna djelatnica, farmaceutkinja i nutricionistica u Hrvatskom olimpijskom odboru. Pa pogledajte ovu zanimljivu sportsku priču. Štovane dame i gospodo, štovani sportaši, štovani treneri, predsjednici klubova, sportski djelatnici, pozdravljam vas u svoje ime, pozdravljam vas u ime Športske zajednice Osječko-baranjske županije kao organizator ovoga stručnog skupa zajedno sa Hrvatskim olimpijskim odborom, pozdravljam vas u ime Osječko-baranjske županije i župana Ivana Anušića koji prenosi svoje pozdrave i njemu se zahvaljujem što i Osječko-baranjska županija nam pomogla u organizaciji ovoga stručnog skupa, prvenstveno sa ovom prostorijom i svime onim što je bilo potrebno da se ovaj stručni skup održi. Na prvom mjestu pozdravljam našu današnju gošću, magisticu Mimi Vurdelju, voditeljicu Ureda za zdravstvo i skrb i prehranu sportaša pri Hrvatskom olimpijskom odboru, koji će nam danas održati ovo predavanje, dodaci prehrani, hrana ili lijek, ali gdje će biti puno više stvari nego što je ovaj naslov govori. Isto tako pozdravljam pomoćnika glavnog tajnika Hrvatskog olimpijskog odbora Sinišu Krajača koji je zadužen za lokalni sport tamo gdje se stvara sport i koji je uvijek nazočan na ovim bitnim stvarima, pa evo Siniša još jednom hvala na odazivu. Izuzetno mi je drago da mogu danas u ovoj prepunoj sada dvorani već vidjeti puno mladih. Izuzetno mi je drago da vidim puno trenera, ali i vrhunskih sportaša kao što su Ivan Horvat, Zdenko Korpar, Mirna Rajle Brođanac i tako dalje. I nadam se da ćemo svi zajedno izaći bogatiji sa ovoga skupa, sa znanjima i sa znanjima na bolju budućnost sporta grada Osijeka, Osječko-baranjske županije, Hrvatskog olimpijskog odbora i hrvatskog sporta u cjelini. Hrvatski olimpijski odbor, kao što znate, skrbi o vrhunskom sportu, ali da
nije samo tu vrhunski sport u pitanju i da skrbimo na sportu na lokalnoj razini je ovaj današnji dan primjer. Dakle, u Hrvatskom olimpijskom odboru postoji ured za programe lokalnog sporta koji upravo ima za zadaću da stvara bazu, u stvari evo, ako mlade ljude i sve one koji se počinju baviti sportom, koji ulaze u bazu sporta kako bi se oni koji odlaze mogli nadopuniti novim sportašima. Dakle, pokušavamo zajedno sa lokalnim zajednicama, sa vašim trenerima, predsjednicima, upravama, klubova, pokušavamo stvarati uvjete da možete se nesmetano baviti sportom. A kad se bavite sportom, onda morate znati nešto i o prehrani, uz to što morate dobro trenirati, vrlo je bitno kako se hranite. O tome kako se treba hraniti u tom vašem periodu života dok trenirate, mislim da jedan od najvećih stručnjaka, mogu slobodno reći Mimi u Europi, a u Hrvatskoj sigurno je gospođa Mimi Vrdelja, strahovito puno sportaša, u stvari svi sportaši koji su prošli olimpijske igre u zadnjih 25, Mimi 30, 30 od Barcelone, evo od Barcelone su prošli kroz ruke gospođe Mimi Vrdelja i sigurno ćete s ovog predavanja otići bogati za jedno veliko znanje o prehrani. Mimi inače stoji na raspolaganju 24 sata, što je malo neshvatljivo možda, ali je to doslovce tako svima, ne samo vrhunskim sportašima, tako da i vi treneri koji možda neke stvari vas budu više zanimale, mislim da mogu slobodno Mimi jel uvijek pitati i raspitati za svoje sportaše, to vam mogu posvjedočiti i ovi renomirani sportaši koji su danas ovdje, evo i Mirna je prošla, ja mislim, takvu proceduru, pa mogu potvrditi. Hvala vam lijepa na ovako velikom odazivu i vjerujem da ćete naučiti puno toga što do sada i niste znali ili možda obnoviti ono svoje staro znanje i nadopuniti. Hvala lijepa. Kako nam se vrhunski sportaši hrane? Pa prema njihovim rezultatima ja bih rekla sjajno. Znate, nekada je šport bio rezultat talentiranog sportaša i ambicioznog trenera. Danas više to nije. Danas je sport znanost. I kad su radili međunarodni neki čimbenici istraživanje nakon olimpijskih igara, i pitali športaše koji su osvojili olimpijska odličja kako su do njih došli, i njih 90% je reklo treningom i prehranom. Dakle, naravno da bez rada ništa nema. Prehranu su vrlo visoko pozicionirali, a njihovi treneri su dodali još obavezno 8 sati spavanja noću i sati pol u tijeku dana, što je vrlo važno. Naravno da tu ima još puno drugih detalja, ali danas bez odgovarajuće prehrane vrlo teško mogu sportaši doći do tih svojih vrhunskih rezultata da očuvaju zdravlje. Jel? Nije slučajno da jedan Novak Đoković u svom timu ima 21 čovjeka, da ima osobnog nutricionistu i 5 kuharica koje rade ono što njemu treba. Jel? Što je to što treba vrhunskom sportašu kad govorimo o prehrani? Pretpostavljamo zdrava prehrana, zdrava hrana. Kako ćemo znati da nešto jedemo što je zdravo i da će nam ta zdrava hrana donijeti i mogućnost ostvarivanja vrhunskih rezultata? Ja ne volim izraz zdravi zato što nema definiciju. Dakle, zdravo je ono što nekome kad jede čini ugodu, jel? To je zdravo, jel? Tako da ja sam 90-ih bila prvi nutricionista i danas kad vidim da iz svakih novina iskaču i da imamo razne termine, malo mi je neugodno i svašta pišu, jel? Ono što je vrlo bitno za reći, prehrana je strogo individualna. Dakle, ne postoje dva ista metabolizma i dva ista bakterijska miljea crijeva. To vam je kao otisak palca. I zato je moj pristup svakom sportašu strogo individualan. On ovisi o nizu čimbenika, o spolu, o starosnoj dobi, o sportu o kojem je riječ, o genetici, o podneblju. Dakle, tu je niz čimbenika. Vi unutar jednog sporta, recimo atletike, ja potpuno drugčije hranim Sandru Perković od, ne znam, Andreja Ivančević ili Ivana Horvata koji ovdje je Osjećanin ili Blanke Vlašić kad je bila aktivna sportašica. Dakle, ali to je strogo individualno. Dakle, sportašu se radi prehrana
temeljem stvarnih potreba, temeljem nalaza na kojima mi inzistiramo, jel? Dakle, ništa se ne radi na pamet, oni moraju odraditi dobre kvalitetne preglede, donijeti kvalitetne analize krvi, urina, kose, noktiju, intolerancu na namirnice i puno, puno toga da bi mi mogli vidjeti što njemu odrediti, jer civilizacija je učinila svoje i u prehrani. Dakle, kao što je napravila promjene u mnogim djelatnostima i domenama, i danas mi na tržištu imamo većinu rafiniranih namirnica, oslobođeni većini životno važnih tvari, ne jedemo po godišnjim dobima, ne kuhamo na šparhetima koji su zidani i na drva i tako dalje. Dakle, civilizacija je donijela pomake gdje danas imamo sve više kemije, kemijskih supstanci, gotove hrane, rafiniranih namirnica i tako dalje i tako dalje. U tome svemu naravno da je prehrana itekako važna, ne? A onda imate i segment, imate športaše koji su u domu, koji nisu kod svoje kuće. Dakle, i to je jedan dio gdje morate biti jako, jako spretni i podučiti ga. Recimo, ja bih voljela, mi smo zemlja bogata prehrambenim industrijom i tako dalje, dakle i Dukat, i Vindija, i Atlantik, i Podravka, i da ne nabrajam. Mi još uvijek u Hrvatskoj nismo napravili da prehrambeni artikli u dućanima imaju oznaku to je dobro za sportaša ili to je poželjno za sportaša, što u mnogim zemljama imate, jel? Ja se sjećam kad nam je jedna kuća bila sponzor, ne, onda su jednom sportašu, pa sam ja tražila da obuhvatimo što više sportaša, i onda su rekli koje su to koje oni smiju jesti, jel? Dakle, ja nikad neću zabraniti svinjsku mast, nikad neću zabraniti maslinovo ulje, nikad neću zabraniti ribu, nikad neću zabraniti puno, ma uvijek, naročito s avokadom, odlična kombinacija avokado i čvarci. Dakle, vrlo poželjne masnoće koje itekako trebaju organizmu, jel? Smanjuju upalu, omogućuju dobru izdržljivost, rješavaju gastritis, nikakvi drugi antacidi nego baš masnoća. Dakle, puno, puno toga je što mi njima moramo im približiti. Naravno, ja se bavim jednim poslom koji je vrlo naporan, meni najdraži na svijetu, što se vjerojatno na meni vidi, ali ja mijenjam ljudima navike. Dakle, navike su krute i ljudi daleko brže promijene sve oko sebe nego svoje navike. Jel? Meni dođe športaš u 5 popodne, drži kokice, ne znam li joj ima meč za 2 dana kaj da jedem, pa rekao s tim kokicama sigurno ne biš na tom meču napravio neki rezultat. To je ozbiljnost, to je odgovornost, to je disciplina u svakom segmentu. Svi naši športaši, ja sam silno ponosna jer imamo najbolje športaše na svijetu, moraju biti disciplinirani, moraju imati prehranu, moraju imati dobar san, u toku dana odmor, jer to je tihi trening. Evo, malo prije na putu za Osijek sam zvala Valenta Sinkovića, nije mi se javio i spava, zaboravila sam da je vrijeme kad se odmara, onda se oni ne javljaju. Dakle, sve to mora, kako je rekao Tim Srbić neki dan na promociji našeg zbornika o dopingu, veli, a keće meni doping kad ja svaki element moram 20.000 ponoviti dnevno da bi ga doveo do razine da bude na svjetskom tronu. Bez rada teško. Već u nekoliko navrata ste dotaknuli pitanje koje nas posebno zanima. Spomenuli ste kako nijedna kuća koja proizvodi hranu ne piše ili ne izručuje na tržište točno hranu za sportaše. Međutim, u zadnje vrijeme, u nekoliko godina, sve više i više prodavaonica imamo koje prodaju suplemente ili nekakve dodatke za sportaše. Što mislite o tome? Ne mislim ništa dobro. Dakle, ono što sam rekla, ja sam temeljnim obrazovanjem farmaceut, ja sam diplomirala farmaciju, odradila staž, položila sve ispite da samostalno vodim ljekarnu. Za mene kao damu i kao stručnjaka je svetinja ono što se perosna usta uzima i to mora određivati stručnjak. Dakle, mi ne možemo reći pa u Americi u drugstorima imate vitamine. Pa imaju, ali tam žive Amerikanci, tam ne žive Hrvati sa ovim navikama
navikama i ovim pristupom. Dodatke prehrani ne može davati neko ko nije kompetentan. To nije trgovac u dućanu, u takozvanim dućanima zdrave hrane, biljnim ljekarnama i ne znam gdje, jer i u tim drugstorima u Americi, ja sam prošla zaista cijelu i sjevernu i južnu i posjećivala ta mjesta, rade farmaceuti, bez obzira što je to nekakav ogroman shopping centar. Jel? Dakle, ne može davati trener, ne može davati fizioterapeut, ne može se kupovati internetom. Dakle, tu je niz detalja koje mora dati stručnjak. Jel? Dakle, vi ne možemo ići samo za zaradom. Jel? Mi smo rođenjem od Boga dobili zdravlje i dužnost je da o njemu skrbimo. Jer taj sportaš i nakon sportske karijere mora biti zdrav čovjek. To je vrlo, vrlo važno. Napori su iznimni, napori su veliki i stručnjak mora reći što će on dodati, u kojoj dozi, kojoj koncentraciji, jer kao što je davno Paracelsus pisao, sve može biti i korisno i otro, samo je pitanje doze. Koliko naši sportaši, ovi ne baš takve vrhunske razine, prihvaćaju te savjete o vitaminizaciji i eto, dopunskoj ishrani? Malo važno, smijem. Volim Osijek, tu je moja nečakinja se rodila i seka živjela davnih dana. Da, ja radim samo sa vrhunskim sportašima, to je činjenica, ali primim svakoga, dakle kogod želi doći. Daleko lakše vam je dobiti da poštuju načela ove mlađe starosne dobi, mada ja moram reći, Sandra Perković je došla meni kad je imala 14 godina, Sinkovići su kod mene već 11 godina, Marin Čilić je došao u moje ruke kad je imao 12 godina, jel? Dakle, vrlo rano, ali dok su mlađi, puno im je lakše i ja pritom inzistiram da dođe i trener i roditelj. I onda vrlo često se događa da dijete ispravlja roditelje, veli ne, nemaju u brzini, mi mi reka da to ne može tako, jel? Jer i roditelj mora čuti, imate situacije gdje roditelj dođe sa svojim djetetom, sportašem, veli on to ne voli. Ja velim, kaj sto jeo? Veli nisam nikad, pa kakvi onda, ja velim, znate da on ne voli. Dakle, znate, to je jedan posao koji zaista morate voljeti i morate im, jako misionar, svaki dan različitim športašima, roditeljima i ljudima pričam da bi im doprlo, jel, sad mi je bila prije dva tjedna koliko ima jedna mlada tenisačica Virt koja je sad u Meksiku u jednom kampu i mama njena mi baš jučer piše mail, veli sjajno je da ste mi rekli za one probiotike, to je u Meksiku spasilo jer mijenja namirnice, mijenja zrak, odmah će reagirati probavni trakt. Mi sportaše kad idu u egzotične zemlje, učimo da tamo onda uzimaju probiotike da zaštite probavni trakt, jer tu je 80% imuniteta. Ja moram reći, prehrana je znanost, to nije zabava za svaki dan, to je zaista znanost i mora se dobro poznavati i fiziologija, i anatomija, i genetika, i športaši, puno detalja. Ja nisam od onih koja pišem recepte po novinama, ne bavim se time, ne dajem savjete online jer je to neodgovorno, moram vidjeti sportaša, mora doći, mora donijeti nalaze, moramo porazgovarati, ja moram dobiti ga da vidim i njegov mentalni sklop i kako on prihvaća i onda oni dobiju zadaće, moraju oni nešto napraviti, dakle svoje programe dostavljaju da bi ja vidjela kad ustaju, kad, znate, često puta oni kažu joj pa rano ustanem, pa ustani još pol sata ranije. Dakle, puno je tu detalja, da, ali mlađa dobna skupina puno lakše prihvaća nego ovi etablirani, oni već misle da sve znaju, pa to teško. Nekih mladih nasljednika, nutricionista u sportskom smislu imali na vidiku? Pa čujte, ima puno zainteresiranih, ali mislim da nema onih koji bi entuzijasta. Ja sam vječiti entuzijasta. Za mene je najveća nagrada zdravlje nekog športaša. Ja možda živim skroman život, ali izuzetno bogat, jer kažu ljudi, tvoje je samo ono što si dao drugima. Ja sam jako bogata jer sam izgradila mnoge športaše. A
neki drugi kažu da Bog ne gleda nego na veličinu dijela, nego na ljubav kojom su učinjena. Ja to radim s istinskom ljubavlji, recimo evo iz prve ruke imate ovakav hok informaciju. Jučer na večer sam vodila 2 sata razgovor sa mamom od plivača Franka Grgića iz Splita koji je plasiran za Tokio i koji sad ima nekih zdravstvenih tegoba. Dakle, nemam radnog vremena ili me trener iz boča, iz badmintona nazove u petak na večer u 8 i veli imam sam jedno pitanje pa se to protegne na 2 sata razgovora da mu ja sve protumačim ili na blagdan vas zovu pa ja idem na ručak mojima, oni vele pa ko te zale, velim sportaš, pa sada, ja velim pa sada. Dakle, entuzijazam nekako danas imam dojam da mladi ljudi žive sada i odmah, htjeli bi u 24 sata imati i karijeru i novac i puno toga, Bog ne da, morate imati vremena, strpljenja, učenja, rada, evo i Mirna Rajle, koju vidjeli ste da sam s ljubavlju pozdravila, je moja sportašica bila i sjajna sportašica i sjajan čovjek. Tako da ove mlade generacije malo više entuzijazma i puno rada poznavanja sporta, jer ja ne bi mogla voditi ured u Olimpijskom odboru da ne znam sve sportove. Ja. Potpuno drugčije hranim u jednom momčarskom športu neko krilo ili veznjaka ili golmana i tako dalje. Jel? Tako da puno rada, puno odricanja i ja mislim da će onda biti i nasljednika. Bog pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Dobar dan i pozdrav gledateljima Osječke televizije. Poštovani gledatelji, drage gledateljice, bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Ja sam siguran da ste zadovoljni ovim izborom nogometnih tema i ja zakazujem novi sportski susret u isto vrijeme. Na istom sportskom terenu budite s nama i sljedeći ponedjeljak od 18 sati i 30 minuta u novom Sportikosu. Do tada doviđenja i ostanite svakako uz program Osječke televizije.